između njih i otidem. Mir tebi, blagovjestitelju! Slava tebi, Gospodi, slava tebi! U ime Otca i Sina i Svetoga Duha, visoko prečasni oče Proto, časni oče đakone, draga braćo i sestre. Sveti Ilija je jedan od najvećih bogougodnika i boraca za pravu i istinitu vjeru i narodne običaje. Veliki je on zaštitnik moralnih propisa postojećeg Božijeg zakona. Njegovo ime je poznato u Starome Zavjetu, ali se ono slavi i veliča i danas u Novozavjetnoj crkvi Hrista Spasitelja. U našem hrišćanskom svijetu podignuti su mnogi hramovi i manastiri u ime njegovo. Postoje mnogobrojni hramovi podignuti u njegovo sveto ime. Ima kod nas, draga djeco Božija, ima kod nas pravoslavnih vjerujućih iz porodica koje ga smatraju za zaštitnika svoga doma i svoje porodice i bratstva i slave ga kao svoju krsnu slavu. Živio je na 800 godina prije Hrista. Od malena se odlikovao čestitim i bogougodnim životom. On je počeo da svojim vatrenim propovjedima javno žigoše sva narodna bezakonja i nedjela i nečasne radnje, da sa ciljem zaštiti vjeru u jednoga Boga i njegove moralne norme. Ilijine propovjedi nijesu rado slušane i ostale su bez ploda. Želeći da urazumi zabludjeli narod i vrati ga na put Božijeg zakona, da izmoli od Boga kaznu, da za 3 godine i 6 mjeseci ne bude kiše. I molitva je njegova uslišena. Kiše nije bilo za traženo vrijeme. Svuda zemlja ne donese nikakvoga ploda. Narod i car je pao u očajanje. On riješi da potraži Iliju car, ali se Ilija javi sam po volji Božijoj. Prorok Ilija je narodu i caru dokazao je iskrenom, toplom i srdačnom molitvom, izmolio je od milostivoga Gospoda i jedinoga Boga ono što je traženo. Praznujući danas svetu uspomenu na ovog starozavjetnog zaštitnika i pobornika prave istinite vjere i moralnih propisa zakona Božijeg, moramo i mi sa bolom u duši, draga braćo i sestre, moramo da konstatujemo da ovo naše vrijeme
ima dosta sličnosti sa vremenom svetoga proroka Ilije. I danas mnogi tu i tamo se klanjaju lažnim idolima, lažnim bogovima, kao jedan od tih savremenih idola je pretjerana želja mnogih naših savremenika za što većim materijalnim bogatstvom radi zadovoljavanja svojih grešnih želja za tjelesna uživanja. Ovom savremenom idolu prinose se na žrtvu svijest i savjest. Postoje i mnogi idolčići pored ovog idola, nemoral u braku i mnogi drugi. Draga braćo i sestre, i današnje sveto evanđelje govori nam o jačem od prirode. Pobjednik je Bog naš i sve dobre i tajne pobjede od kraja do kraja vremena pripadaju njemu, Gospodu našem. On pobjeđuje nered u vasioni i ustanovljava red. Gospod pobjeđuje nered među ljudima, prouzrokovan grešnicima, i vas postavlja pravi Božji red. I kad se najgori među ljudima uzdignu na prva mjesta, a najbolji padnu na posljednja, Gospod obrće taj besporedak, te prvi postaju posljednji, a posljednji postaju prvi. Gospod pobjeđuje zavjere i spletke svih duhova protiv roda čovječijeg, a razgoni ih kao jak vjetar što razgoni rđavi zadah. Obratimo se, draga braćo i sestre, obratimo se svetome Iliji i svetome Đorđiju pobjedonosu, zaštitniku ovoga svetoga hrama, i svima svetima, da Gospod podari vama i svim vašim srodnicima po tijelu i duhu i onim odsutnima iz opravdanih razloga, da Gospod podari blagoslova i da vas Gospod ukrijepi, sačuva i spasi. Bože daj, amin Bože. Recimo svi od sve duše, svoje od svega uma svoga, recimo...